Obilasku smo požarišta ovdje u Skradinu, razgovaramo sa zapovjednicima, razgovaramo sa gradonačelnikom, naravno tu je i način glavnog požara, sa policijom, s vatrogascima, svim onima koji su uključeni u gašenju ovog velikog i opasnog požara. Prije ovoga smo bili naravno u Zemuniku, razgovarali smo sa našom protupožarnom eskadrilom, oni su već u zraku, ovdje s našim kanaderima, oružane snage su tu, pomažu gasite samo Skradi, nego i Tučepi i sve druga mjesta koja su trenutno ugrožena. Želim samo naglasiti važnost i veliko zalaganje svi ovdje koji su ljudi na terenu, naravno njihovu požrtvovnost i da je potrebno im pomoći. Pomoći svim mogućim sredstvima i na svaki mogući način. Samo naša protupožarna eskadrila od ove sezone požarne je 1238 puta uzletila, imala je let koji je bio naravno u smislu gašenja požara. Ogromno preopterećenje i za ljude i za tehniku. Isto takva prepoznata situacija je ovdje sa vatrogascima i iz tog razloga moramo biti stvarno svjesni ovih velikih problema, pomoći ovim ljudima. I ono što sam rekao bio i u Zemuniku, a to je da moramo se baviti i uzrocima. Ne samo nisu izgorili objekti, kuće sad u ovom trenutku nisu ugrožene, ali ako se nastavi ovom dinamikom širiti požar, a ne uspijemo se boriti protiv njega, izboriti ga i pobijediti ga, i biti će onda i kuće ugrožene. Naravno, nadam se da se neće do toga doći. Jučer su bile, vrlo krizna su bile dva objekta kod Smokovića i ta dva objekta su spašena praktički u zadnji tren, spasili su upravo naši piloti kanaderi. I kao što zna javnost, je izvješteno da su izgorili plastenici, maslenici, da su izgorile nasadi poljoprivredni, i to je u ovom trenutku najveća materijalna šteta. Naravno, na kraju krajeva, nedavno je jedan osoba je uhićena koja je to radila, koja je činila. Očigledno da nije jedina, jer i ja mislim da nema nikakve logike da od jedan put bukne toliko požara i da ti požari uglavnom buknu kada ih je najteže gasiti, to kada piribure. Zato sam rekao, moramo se početi baviti uzrocima ovih požara. Po pripreme te vježbe, kada su već nastali određeni troškovi, da se ta vježba održi, predsjednik je tu vježbu zostavio, zabranio. Zašto? Ja nemam tu informaciju, nema niko nas tu informaciju, to je pitanje isključivo za njega. A komentar je u tamo da su vrata na napravo? Mi tamo idemo dalje prema Roškom Slavu. Imamo Krku, tu je ispod nas Visovarsko jezero, znači kanjon Krke koji ide prema gore, prema Roškom Slavu. Znači ušlo je u park. Tako je, park je ovo brdo.